Ja sam Fran Medić, imam 14 godina, dolazim iz Hrvatske i bavim se downhillom. Počeo sam se baviti brzim biciklizmom sa 11 godina. Prvo sam krenuo voziti cross country, pošto još nisam imao godine za natjecat se u downhillu. U cross countryu sam također bio uspješan. Uspio sam biti drugi u kupu Hrvatske. I ove godine sam napunio godine za natjecat se u downhillu i evo uspio sam osvojiti kup Hrvatske u juniorima. Osim kupa Hrvatske, također sam osvojio i međunarodni junior downhill kup u Sloveniji. Za sljedeću sezonu se pripremam, znači, u teretani sa trenerom. Pokušavamo raditi na što više na snazi, na nekakvoj kondiciji i naravno doma treniram na downhill bike. Otac i ja smo napravili iza moje kuće par staza sa skokovima, bentovima, rogardenima i tu uglavnom treniram. Za iduću sezonu su mi planovi odvest EXS Cup, znači otići u Austriju, Italiju, Češku i pokušat neke trke iz Rookies Cupa isto odvest. Sljedeću sezonu mi je vrlo bitno odvest dobro da bi privukao pozornost sponzorima. Oni bi mi jako pomogli financijski, da možemo ići voziti neke bitnije i veće utrke. I naravno, kada napunim godine, vozit ću svjetski kup.